lider navijača Hajduka u Bjelovaru i bolje rečeno duhovni vođa navijača u Bjelovaru. Ispričavam se, zvoni mi telefon, nemojte se ljudi, vaši ovaj slušatelji, da, gledatelji. Evo, Livaja me zove. Evo, baš mi Livaja zove. baš ga pitaš šta je. Reste, gospod Marko. Minimalna. Dobro. Hvala vam lijepo, gospod Marka. Ajde, pozdravite suprugu. Ajde, hvala lijepa vama. Ajde, Bog, prijatno. Hajduk biti prvi, vjerujete da će proći mladost, pa dobro, vjerujete pa da će sendić biti... Malo se vi maknite tih mojih pitanja vaših.